Ulaganje u zlato predstavlja učinkovit način zaštite imovine od inflacije, a postoji nekoliko načina kako to i učiniti. Fizičko zlato i ETF-ovi, popularni oblik papirnatog zlata, dvije su opcije koje investitori najčešće razmatraju. Jedna od glavnih prednosti ulaganja u fizičko zlato je što posjedujete stvarnu imovinu. Dostupno je u različitim oblicima, od manjih zlatnika do težih poluga, a njihovu kupnju možete jednostavno realizirati u poslovnicama ili na našem web shopu. Osim toga, fizičko zlato od renomiranih kovnica lako je unovčiti bilo gdje u svijetu. S druge strane, ulaganje u ETF-ove može donijeti profit bez potrebe za fizičkim posjedovanjem zlata, ali dolazi s određenim ograničenjima i troškovima. Ulagači u Hrvatskoj moraju platiti porez na kapitalnu dobit, a uz to postoje i troškovi posredovanja koje naplaćuju brokerske kuće i menadžeri fondova, što smanjuje krajnju zaradu. Dodatni rizik predstavlja i činjenica da cijena ETF-ova ne mora uvijek pratiti stvarnu vrijednost zlata zbog neadekvatnog poslovanja tog fonda. Ako je riječ o inozemnom fondu, konverzija valute može dodatno umanjiti dobit. Također, za razliku od fizičkog zlata koje je uvijek u vašem vlasništvu i dostupno za prodaju, u bilo kojem trenutku sredstva ETF-ovima nalaze se kod posrednika i nisu vam neposredno dostupna. Trgovanje derivatima ili dionicama rudarskih kompanija donosi dodatne rizike i preporučuje se samo iskusnim ulagačima. Za one koji žele jednostavno i sigurno ulagati, fizičko zlato predstavlja najbolji izbor.